Gospodin Spasoje Čamur, PDP. Znači, kada je u pitanju kultura, sport i turizam, to je nešto što je nadgradnja svega ovoga što mi radimo. Koliko smo jaki ekonomski, toliko će nam biti jaka i kultura, i sport, i turizam. Kada je u pitanju sport, slažem se sa kolegama prethodnicima da moramo organizacione stvari postaviti na svoje mjesto, da sportsko društvo Slavija je simbol našeg postojanja na ovim prostorima i to dugogodišnji simbol sa 100-godišnjom tradicijom, ali pored sportskog društva Slavija moramo mi pomagati i razvijati i druge klubove koji su također reprezenti naši duž cijelog svijeta. Imamo mi puno tu klubova čiji predstavnici osvajaju zlatne medalje, znači predstavljaju nas kako u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, tako i u bijelom svijetu. Znači moramo pomoći i tu kategoriju, i te vrste sportova, i te klubove. Kada je u pitanju kultura, ono što ja želim, zašto se ja zalažem, znači i kultura i sport i sve ovo što prati ove dvije stvari, želim da onaj duh Sarajeva, sarajevski Srba koji je nekada postao u Sarajeva, koji je sad na određeni način devastiran, želim da smjestim ovu našu sredinu, ovu našu opštinu. Dakle, da baštinimo tradiciju, kako kulturnu, tako i istorijsku i sportsku grada Sarajeva i Srba koji vjekovima postoje na ovim prostorima. Kako se to može uraditi? Može se uraditi samo ako budemo radili iskreno, pošteno, časno, sa željom da nešto napravimo, da imamo višak taj nekakve vrijednosti koje možemo raspoređivati u te oblasti, da sarađujemo sa našim ljudima koji su po bijelom svijetu. Ja, nažalost, imam masu prijatelja koji su moja generacija, koji su po bijelom svijetu i koji žele, traže jedan svoj kutak. Traže kutak gdje se mogu smjestiti sarajevski Srbi, gdje se mogu obratiti, gdje mogu doći, gdje mogu posjetiti. Jer svi ti ljudi, kao i ja, nemamo nijednog drugog grada na kugli zemaljskog sem Sarajeva. Ja se osjećam kao iščupan iz Sarajeva, živim i spavam ovdje, radim u Sarajevu, ali nisam pripadnik više tog grada na onaj način kao što sam nekada bio. A želim da baštinim ono sve što su sarajevski Srbi imali u Sarajevu. Znači, kulturno, istorijsko, vjersko, sportsko. E to su one stvari za što ću se ja boriti i taj duh da prebacimo ovdje u ovo naše okruženje. A na taj način možemo doći do određenih sredstava koje će naši ljudi donirati, koji su željni da nešto tako imamo na ovim našim prostorima i uz njihovu pomoć da napravimo sve ono što nam sada nedostaje na ovim našim prostorima. Kada je u pitanju turizam, mi smo tu u jednom velikom zaostatku, inače je turizam jedna nadgradnja svega ovoga što mi radimo. Mislim da je ono što mi od turizma možemo da očekujemo ovdje povećanje nekakvih smještajnih kapaciteta, tipa hotela, nekakve velike kategorije, teško da mi to možemo odraditi, jer ne vjerujem da imamo baš toliko klijenata koji će koristiti te usluge, ali ovaj etnoturizam kao početak toga možemo sigurno da radimo na ovim prostorima. Hvala lijepo.